mi ne bi danas bili ovdje, ne bi bilo naše općine, a ne bi bilo ni naše Hrvatske da nije bilo vas, naših branitelja. Vi ste, kad je bilo najteže, bili spremni žrtvovati svoje živote, i to u teškim i neravnopravnim uvjetima, kako bi svi mi danas bili ovdje na ovom povijesnom mjestu, našem simbolu pobjede. Izražavam zahvalnost svim hrvatskim braniteljima. Veliko hvala našim braniteljima koji su dali svoj život za našu domovinu, našem Franku Lisicu, Draganu Lisicu Taki, Alfredu Lisicu, Zvonimiru Sikiriću i Mladenu Bugariji Cukru.